Ako su moji roditelji renovirali i prošili kuću koristeći kredit, kamatni kredit, da li je onda meni dozvoljeno nakon njihove smrti preuzeti tu kuću? Nema smetnje. Znači imamo pitanje, osoba kaže njeni roditelji su uzeli kamatni kredit i od tog kamatnog kredita su renovirali, dogradili kuću, e sada oni su umrli. Da li ona može naslijediti tu kuću u kojoj zna da je uložen određeni mjetak koji je zabranjen? Nema smetnji. E, to što je zabranjeno, zabranjeno je bilo njima. Oni su uzeli kamatni kredit i oni će zbog toga biti pitanje. Oni su to uložili u nešto što je za nas sada nemoguće da to odvojimo, da to srušimo, da to pokvarimo, tako da nema smetnje. Kažu islamski učenjaci u ovakvim pitanjima, više znači, savremenih šehova je odgovorilo da nema smetnje, da insa naslijedi nešto što je kupljeno, što je kupljeno na ovakav način. Svakako kada bi mi u su imali nešto što je samo po sebi haram, kada bi iza naših rotelja ostalo, ne daj Bože, ostalo alkohol, ostali muzički instrumenti, ostalo, ostale svinje, svinsko meso, to je nešto što ne možemo nasjediti zato što je to samo po sebi haram. Ali kada je nešto urađeno na haram način, kao u ovom slučaju, od kamati, kamata je bila haram njima oni od toga izgradili kuću mi možemo tu naslijediti ili možemo živjeti i koristiti takvu kuću